Dečko, dobroveče. Dobroveče. I ponovo deliš paketić. A naravno, tradicijom, svake godine. Tradicijom. Nego šta? Deda Mraz. Ti si najpoznatiji Deda Mraz u ovom naselju. Kaži mi kako si. Odlično, hvala Bogu. Slobodnih dana, par slobodnih dana. Sad iskoristim, provedem sa porodicom, prijateljima i onda na nove pobede. Osjeća se prijatno, lepo, nisi dugo ovdje i ovakvi trenuci te čine srećni. Naravno, kako da ne. Pa najlepše ove praznike provesti u krugu porodice, prijatelje, kad god može da se ostvari to, naravno sam tu da budem sa njim. Ja sam malo prije sa predsjednikom mjesne zajednice razgovarao. Vi delujete simbolično kao jedna porodica i ovaj badnjak faktički je delovao kao trpeza oko koje će se večeras sakupiti ljudi. Ovo je dobro i za vas mlade i mlađe da nastavite tradiciju. Naravno, vezuje nas ovaj danas, vezuje sve zajedno i svake godine mislim da sve više, da sve više ljudi bude ovde i svima je lepo, svi se prijatno osjećaju i to se osjeća i malo pre se rekao na početku, tvoja futbolska karijera nastavlja se dalje, sad si u Astani. Imaš li planove da se, to obično svi kažu, završit ću karijeru u matičnom klubu. Je razmišljaš da bio si u Zvezdi? Sjećam se kao dete. Još o završetku karijere, nek sam počeo karijeru pravo, tako da još bar godine imam Ali jednog dana? Jednog dana, naravno. Da. Vratit ću se. Želim ti sve najbolje, srećno. Hvala. Srećno, Milan.